Dakle, za početak obećao sam putem društvenih mreža dati odgovore na pitanja koje sam postavio zadnja tri dana, a vezana su upravo uz udrugu Domino i Gordana Bosanca, i druga stvar je vezana uz ovu veliku blamažu nove gradske Tomaševićeve uprave i njegovog direktora gradske plinare, gdje su izgubili opskrbno područje grada Zagreba. O čem se radi? Ako se sjećate, u ožujsku je HERA raspisala prvi natječaj za opskrbno područje grada Zagreba. Na tom natječaju gradska plinara Zagreb za razdoblje od 3 godine, dakle od 2024. do 2027. izgubila je na natječaju, i to pazite, od konkurenata za cijenu koja je bila manja za samo 1 cent. Prvo, to je sasvim sigurno dosta indikativno. Tada je direktor Tomaševićev, direktor Tomas, navodno uvjeravao radnike kako je sve u redu, kako eto, je cijela cijena bila dogovorena sa Tomaševićem i upravom Zagrebačkog holdinga, i kako u slučaju propasti društva radnici neće ostati bez posla, već će biti raspoređeni negdje u Zagrebačkom holdingu. Tad je na svu sreću HERA poništila natječaj, zato jer je gubitnik uz gradsku plinaru Zagreb bio HEP, a razlog za to je bila, naravno, koncentracija na tržištu i sigurnost opskrbe plina. Da bi HERA opet 16. travnja raspisala natječaj, i na tom ponovljenom natječaju, jučer su otvarane ponude, gradska plinara Zagreb opet je izgubila distributivno područje grada Zagreba i grada Bjelovara. To znači da će gradska plinara u sljedećem trogodišnjem periodu uprihoditi čak 2/3 manje svojih ukupnih prihoda, koji sada iznose 364 miliona eura. To znači da je gradska plinara upravo izgubila 240 miliona eura svojih sredstava, svojih prihoda. To je ogromna šteta za građane grada Zagreba, za Zagrebački holding, i pokazuje jednu potpunu nesposobnost Tomaševića i njegove gradske uprave. No, priča zapravo ide dalje. Cijela priča možda ne bi bila toliko indikativna da se, naravno, gradska plinara nije uplela u zadnjih godinu dana, godinu i pol dana, u čitav niz drugih afera. Navest ću dvije zapravo najznačajnije. Prva je, ako se sjećate, kad je prvi Tomaševićev direktor otišao iz tvrtke, otišao iz plinare, jer nije htio potpisati davanje zemljišta gradske plinare u hipoteku za kredit Zagrebačkom holdingu, i de facto nije htio staviti cijelu plinaru na bubanj. To je bio prvi slučaj. To je bilo prije 2 godine, a drugi slučaj dogodio se praktički ovo ljeto, kada smo u aferi Plin za cent saznali zapravo šokantne podatke kad je gradska plinara Zagreb u pitanju. Što se dogodilo? U isto vrijeme dok je HEP kupovao struju, to jest dok je kupovao plin od INE po cijeni od 43 eura po megavat satu, dakle u isto vrijeme kad HEP kupuje odlukom vlade i Frane Barbarić plin po cijeni od 43 eura po megavat satu, gradska plinara Zagreb kupuje plin od PPD-a po čak 106 eura po megavat satu. Koji plin? 63% onog plina koji je PPD kupio od HROTE-a po 1 cent, odnosno po prosječnoj cijeni od 11 eura po megavat satu. Dakle, po 2,5 puta veće cijene, odnosno po čak 10 puta veće cijeni po kojoj je PPD to kupio. Indikativno je što je PPD tada medijski se ogradio i rekao da je od Zagrebačke plinare zahtijevao raskid ugovora zbog ekstra profita. I Zagrebačke plinare nisu reagirali. Tomašević se tada branio i rekao da bi morali u tom slučaju plaćati 200 miliona euro penala. Pa kako 200 miliona euro penala, ako je to praktički ukupan prihod prodanih usluga od gradske plinare? Dakle, to nije obrazložio niti jednim jedinim pravnim mišljenjem. Pričao je zapravo priču bez pokrića. Ali ono što ga potpuno demantira je to što je gradska plinara paralelno, negdje u tom vremenu, poslala zahtjev prema HERI, i iz HERE su odgovorili da gradska plinara ima važeći ugovor s HEP-om od prosinca 2022. do ožujka 2024. da može od HEP-a kupovati plin po cijeni od 41 eura po megavat satu. Dakle, gradska plinara, Tomaševićev direktor, umjesto da su kupovali plin od HEP-a po cijeni od 41 euro po megavat satu, a imali su ugovor o tome, oni su namjerno, očito, kupovali plin od PPD-a po cijeni od 106 eura po megavat satu, dakle 2,5
puta skuplje i na taj način svjesno napravili štetu društvu i izložili građane grada Zagreba i Zagrebački holding više milijunskoj šteti koja se mjeri u eurima. O tome se radi.